A u nastavku dnevnika o aktualnim političkim, ali gospodarskim temama razgovaramo s predsjednikom vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, gospodinom Zdenkom Ćošćem. Gospodine Ćošć, dobra večer i dobrodošli u naš dnevnik. Dobro večer, Ivana. Pa evo, prije par dana u medijima se pojavile svjedodžbe iz vaše županije na kojima se nalazi logo Hrvatskog narodnog sabora. Kazali ste kako ćete uputiti inspekcijski nadzor u te škole, pa evo ima nekih novih saznanja. Pa već sam u nekoliko navrata javno govorio o tom, da to kak, nespretnom slučaju. Dakle, pojavilo se na obrascima pedagoške dokumentacije u školama Zapadnohercegovačke županije logo Hrvatskog narodnog sabora, dakle, potpuna besmislica. Osim što to zvuči i nespretreno, ostavlja jedan dojam neodgovornosti, neozbiljne, možda nečije igre i tako dalje, ništa značajno se neće dogoditi. Naime, treba reći da smo mi u tijeku, u prvoj fazi digitalizacije školskog sustava i u tom poslu nam tehničku potporu pruža Centar informacijskih tehnologija Sveučilišta u Mostaru. Oni su, kao što je to bilo vidljivo iz njihovih promotivnih materijala, izradili prijedlog uvjerenja svjedodžbi između ostaloga i za škole u našoj županiji. Međutim, tu ne možemo nikome pripisati nikakvu lošu namjeru. Pretpostavljam da ljudi koji se bave tim stvarima vode računa samo o tehničkim i vizualnim dojmovima. Pritom ne znaju da je izgled i sadržaj pedagoške dokumentacije jasno preciziran pravilnikom, odnosno da je to pitanje o kojem odlučuje svaka županija, tako i naša. Istina, oni su taj prijedlog uputili resornom ministarstvu i znam da je bilo neke komunikacije, dogovaranja, konačna izgleda, međutim, niko nije obratio pažnju na logo, nego su razgovarali o samom sadržaju. I eto, to se dogodilo da je on u sustavu, u matici takav logo, on će biti, dakle, povučen, poništen, izdavat će se, dakle, dokumenti, pedagoška dokumentacija, uvjerenja i svjedodžbe, onako kako je to i opisano, predviđeno našim pravilnikom o pedagoškoj dokumentaciji. Jednostavno, nije bilo dovoljno pažnje onih koji su morali posvetiti pažnju takvom jednom prijedlogu zbog same činjenice da je to njihov posao. Dakle, resorno ministarstvo radi pravilnik o pedagoškoj dokumentaciji. I ništa se ne može, i objavljuje ga u Narodnim novinama, i ništa ne može biti na tim javnim ispravama osim onoga što je pravilnikom određeno. Evo da pređemo malo na gospodarstvo. Prva ste županija koja je formirala vlast nakon proteklih općih izbora 2018. godine. Iza nas je dosta teška godina. Vi ste usvojili proračun koji je manji za razliku od onog prethodnog. Možemo li podvući crtu, gospodine Ćošći, reći koliko je pandemija koronavirusa utjecala na vaš proračun? Pa možemo, mi smo, ako se sjećate, vrlo interventno već u onom prvom valu i pojavi pandemije na našim prostorima, čak i prije nego smo mi u županiji imali iti jedan pozitivan slučaj, poduzeli neke mjere. Osnovali smo stožer, proglasili stanje opasnosti, a onda zatim i donijeli zakon o ublažavanju posljedica pandemije koronavirusom. Tim zakonom smo između ostaloga i smanjili 2 mjeseca plaće svim korisnicima proračuna, izabranim dužnosnicima za 20%, ostalima za 10%. Donijeli smo neke mjere za pomoć gospodarstvu, s obzirom da su zapovjedi i mjere koje je propisivao stožer, pogotovo u ugostiteljsku djelatnost, doveli u poziciju da ne mogu raditi. Dakle, više stotina pravnih subjekata je moralo zatvoriti svoje obrte. Onda smo zakonom predvidjeli i na neki način ublažiti te posljedice što smo isplatili minimalne plaće i to smo, dakle, uspjeli minimalne plaće u mjesecu travnju negdje oko 2000 minimalnih plaća, zatim za svibanj negdje oko 700 ili mogu reći 856. Znači 856 plaća, to je ukupan iznos negdje 1.150.000 maraka. Uspjeli smo, dakle, sve to napraviti i zbog ovog smanjivanja plaća, što sam rekao, i dalje zbog odustajanja od nekih
projekata koji nisu bili nužni. Uz to je bilo još određenih olakšica za gospodarstvo, kao što je oslobađanje od naknade, koncesijske naknade, od naknade zakupa prostora i tome slično. A zadržali smo ona socijalna davanja koja smo inače dosta u svakom proračunu, to je naša praksa i naša politika, naglasili. Dakle, možemo reći da imamo znatna izlaganja na to ime, međutim, treba kazati znači, da to socijalna davanja uvijek ovise o vitalnosti i gospodarskoj aktivnosti. Zahvaljujući gospodarskoj aktivnosti kako imamo u našoj županiji, možemo i izdvajati na ime tih socijalnih davanja i uglavnom to radimo redovito bez ikakvih zastoja. Evo što se tiče samih projekata, rekli ste da ste odustali od nekih projekata. Koji su to projekti od kojih ćete... To nisu bili neki veliki projekti, ali je bilo u proračunu predviđeno nekoliko, recimo, rekonstrukcija unutar nekih zgrada, ministarstava i tako, koje nisu bile nužne, pa smo ih ta sredstva preusmjerili na ove spomenute poteze u smislu pomoći gospodarstva. To nam je vrlo važno, jer su projekcije prve bile dosta pesimistične. Mi već danas možemo reći da smo uspješno završili prošlu godinu, zadržali smo proračunsku stabilnost. Taj pad prihoda smo nadoknadili sredstvima Međunarodnog monetarnog fonda, koji su nam prispjeli negdje oko 8 milijuna i nešto još konvertibilnih maraka, kojima smo kompenzirali taj pad prihoda. U prošloj godini vodili ste pregovore sa sindikatima srednjih i osnovnih školi. Je li tu došlo do nekog pomaka? Oni su insistirali na povećanju plaće. Je li imate dovoljno novca da i možete... Da, u ovom trenutku nismo mogli na tu temu zbilja razgovarati. Mislim da resorno ministarstvo vodi glavnu riječ kad su u pitanju pregovori, ali kad dođe do onog konačnog usuglašavanja ili kad nakon tih pregovora ostanu neka pitanja, to su prije svega pitanja financijske naravi, onda se uključujemo ja kao predsjednik vlade, ministar financija. Nadam se da će biti i sad tako. Mi nemamo trenutno važeći kolektivni ugovor, međutim, iako je on istekao, mi sve obveze koje smo u tom starom kolektivnom ugovoru preuzeli poštivamo tako da de facto je stanje kao da ga ima. Evo za kraj, gospodine Ćošiću, iduća godina je izborna. Iz vaše stranke stižu optužbe na rad Središnjeg izbornog povjerenstva. Što možemo očekivati od idućih općih izbora koji se održavaju iduće godine? Pa, nažalost, kad su u pitanju povjerenstva, tijela vlasti prema kojima u narodu postoji nepovjerenje, onda nam uvijek takvo stanje ne daje nekakav optimističan pogled u budućnost. Mislim da je to vrlo jedan nepotrebno dodat problem, jedan gorak okus inače problematičnim političkim odnosima u Bosni i Hercegovini i na takav način biranje izbornog povjerenstva, dakle potpuno, rekao bih, drsko, nelegalno, nelegitimno. To je naprosto prst u oko građanima, posebice Hrvatima koji su očito meta, jer ta politika, nazovimo je ja, kako se oni sami nazivaju, probosanska, dakle jedan izmišljen besadržajan pojam, ali ajmo je tako zvati, uopće ne krije to što im je cilj, dekonstituirati hrvatski narod. I oni sve institucije vlasti tamo gdje imaju utjecaja koriste kao instrument za postignuće takvog cilja. To je naprosto rušenje samog sustava i ustava. To je rušenje povjerenja, onda u drugom smislu, a kad nemate povjerenje unutar države, onda ne možete očekivati ni da će ta država se stabilizirati ili biti napredna, samoodrživa, da će ispunjavati svoje obveze koje je sama sebi dala u pregovorima s Evropskom unijom. Dakle, stagnacija i nezadovoljnje. Građanska Bosna i Hercegovina, gospodine Ćošiću. Građanska Bosna i Hercegovina kao politička ideja je negacija građanstva općenito. Građanske politike. To je negacija. Dakle, ne možete govoriti o građanskoj Bosni i Hercegovini ako ne urušite Bosnu i Hercegovinu. Znači, kome je cilj urušiti Bosnu i Hercegovinu? Urušavanje Bosne i Hercegovine, a ona počiva na suverenitetu triju naroda, urušavanje tih temelja Bosne i Hercegovine, onda pitanje građanske ovakve ili onakve unitarne desne postaje deplasirano. Nemamo više o čemu govoriti jer nemamo više države.
Gospodin Ćović, hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala i vama.